Globalni lideri, globalna rješenja, ali svakako smatram da postoji mogućnosti za hrvatski, reći ću global i prometni sektor i telekomunikacijski, upravo kroz inovativna rješenja, a jedno od, reći ću, svjetionika vodilja u hrvatskoj IT industriji upravo Ericsson Nikola Tesla, koji i surađuje sa javnim sektorom u Hrvatskoj, dakle i bilo kroz zdravstvena rješenja, a sada upravo kroz GCMR, dakle do 2020. gdje na svim koridorskim pravcima željezničkim, dakle u Europskoj uniji mora biti implementiran, postoji također mogućnost aplikacija Ericsson Nikola Tesla da ne samo u Hrvatskoj, već kažem i na drugim koridorskim pravcima implementira svoja rješenja. Glavno u globalu, glavno u budućnosti, mogućnosti i rješenja su velika, dakle osobno smatram da cijela industrija kreće prema nekom novom postulatu, a to je mašina prema mašini, gdje u velikom broju podataka koje se prikupljaju, dakle do sada po istraživanjima je svega 5-6% iskoristivo. Znamo da su pretežno sakupljači tih podataka telekom industrija i bankari, ali kažem, koriste manje od 5% ukupno prikupljenih podataka i upravo kroz inovativna rješenja vjerujem da će, dakle, u budućnosti više veći trend biti zapravo u komunikaciji između mašine i mašine, znači gdje će u principu čovjek kao humanity biti onaj krajnji korisnik koji će davati određena rješenja, ali će zapravo devices to i raditi između sebe. Tako da ono, kao reći ću ministar telekomunikacija i ministar infrastrukture, uvijek mi je posebno zadovoljstvo što najčešće Ericsson srećem na ovakvim sajmovima ili na nekim ministerijalnim mitinzima, kao evo recimo imali smo prije također nekih par mjeseci zajedno kao država lobiranje, dakle u Turkmenistanu, dakle ne samo za Ericsson, recimo već i za Gredelj, za, dakle, nove lokomotive. Dakle, to je ta uloga države, da kroz neku nevidljivu ruku još od Adama Smitha pokuša suptim ili manje suptilnim metodama pomoći industriji. U Hrvatskoj ICT sektor ima mogućnosti, dakle, za rast, ima inovativna rješenja i vjerujem da kroz bilo nekakve, reći ću, poludržavne klastere ili kroz nekakve inicijative mogu se ostvarivati na trećim tržištima dobri rezultati. A uz povezivanje i uz jednu kompletnu transformaciju koja je sada prisutna, dakle i u Telekomu, a i u Ericssonu, ako želimo, koji je primio 500-600 djelatnika, dakle iz HT-a, upravo postoji mogućnost da se manje ICT tvrtke, dakle, veže kroz svoje aplikacije na neko žarište što je u Hrvatskoj, evo, primjer zapravo Ericsson Nikola Tesla.